Kat je svoj pjevački dar otkrila pjevajući u crkvi. S 15 godina otputovala je u Nashville i tamo snimila demo album za kršćansku diskografsku kuću. Vjerovali ili ne, album nije bio uspješan. I Kat je vlogerica, zapravo njezina mačka Kitty Purry. Ne znamo je li joj maca utjeha nakon braka s glumcem Russellom Brandom, no sigurni smo da je velika utjeha njezin rekord. Kat je prva žena koja ima 5 hitova na prvom mjestu s jednog albuma. Prije nje to je uspjelo jedino Michaelu Jacksonu. Nakon što je osvojila 7 nominacija na American Music Awardsu, ovogodišnji Grammy opet ju je preskočio. No Katie to nije zabrinulo. Predstavila je svoju pjesmu Dark Horse i ponovno se družila s Rihannom.